Cijene više, plate iste. Ovakav tempo ispraznio je potrošačke korpe. Statistički za januarsku potrošačku korpu trebalo je izdvojiti dvije prosječne plate. U većini djelatnosti plate su u stvari ispod prosjeka, pa je za osnovne mjesečne potrebe četveročlane porodice trebalo obezbijediti gotovo 3 mjesečna primanja. Po pojedinim privrednim, proizvodnim, uslužnim djelatnostima i sektorima evidentno je da ta prosječna isplaćena plata je mogla obezbijediti daleko manje tih troškova proizvoda i usluga koji su sadržani u sindikalnoj potrošačkoj korpi, tako da se ta pokrivenost kretala od 34 do negdje 45%. U godini pandemije mnogima su smanjene plate, a neki su ostali bez posla. Prosječna plata je povećana za oko 50 maraka u odnosu na isti period prošle godine, ali u mnogome zahvaljujući povećanju iznad prosječnih plata. Nažalost, kod nas u porodicama često ne radi ni jedno ili eventualno radi jedno otac ili majka, a s druge strane to onda uslovljava da praktično i ovaj prosek koji imamo je prosek sa uračunatom administracijom koja ima značajno veće plate nego u, da kažem, realnom sektoru. Na pitanje kako pokrivaju mjesečne potrebe, mnogi nemaju odgovor. Uskraćeni smo mnogo, mnogo stvari već ne kupimo kao što smo nekad kupovali. Malo sin, malo mi, tako malo djeca pomogu, da nije djece ništa. Bar plate kućne ove dadžbine, kako vi to kažete. A lijekov da ne pričamo, lijekov su isto jako skupi, a mi smo sad prinuđeni po 5-6 vrsta lijekova. I to svaki mjesec do 100 maraka Da preskočiš nešto, ne možeš pokriti to. Sindikat traži povećanje najniže plate na 600 maraka, no u ovom trenutku vlada o povećanju za 80 maraka ne razmišlja. Pratit ćemo razvoj situacije u Republici Srpskoj u svakom momentu. To nije odluka koja se donosi samo na početku godine. Ona se može donijeti u bilo kom momentu. Ako se za to stvore uslovi, mi ćemo tu odluku i promijeniti. Za to vrijeme statistika bilježi stalni stihijski rast potrošačkih cijena. Posljednjih dana obistinile su se najave peradara da će da poskupi cijena piletine zbog viših troškova stočne hrane. U najavi je poskupljenje nafte. Na tržištu je sve više proizvoda kojima je cijena ostala ista, ali dolaze u manjim pakovanjima.